mislim, da je njima full zabavno i ovako prilagoditi program djeci da ih se uključi u biti, sve ovo je stvarno idealna ideja. Izvrsno, sve pohvale organizatorima. Evo, Lana je i u radionici, Mala Pulica, rade crtiće. Prekrasno, za svaku pohvalu. Gledali smo jedan lijepi crtić, bio je zabavan. Meni je super je bio. Meni je bio jako dobro. Dobro je, zabavljamo se, lijepo nam je, igramo se i tako. Imati film u Pulskoj areni je uvijek odličan osjećaj. Ovo je četvrti put da ću biti u Pulskoj areni. Jako mi je drago da mogu film predstaviti Poležankama i Poležanima, da ga oni isto vide. Biti u Puli je uvijek krasno, uvijek divno i evo me nakon relativno dugo godina opet ovdje s novim filmom i ono sam se, baš se osjećam dobro. I to tako treba biti. Meni je ovo, znači, treća Pula. Ja sam prvu Pulu bio prije negdje tako 8-9 godina, tako nešto, i onda mi je uvijek mi bila ambicija se ovdje vratiti, pogotovo sa u glavnoj ulozi, tako da sam evo jako sretan. Pa kao što ti kažeš, došla je do ideje kada sam shvatio da su povijesno relevantne teme danas povijesno nerelevantne. Želje je bilo da se od nečega što je mjesto neznanja stvori mjesto znanja. Učenje o toj bliskoj prošlosti. Prelepo mi, juče sam tek došao, prvi put sam juče gledao film u areni i to je stvarno prelepo. Mislim, s jedne strane velika čast i ja sam prvi put u Puli i mislim da je Ognjen također na festivalu i neko naročito zbog cijele te istorije i tradicije koje festival nosi. Pre svega, naravno, jugoslovenske kinematografije, velika stvar. Dakle, radionica Digitalna generacija traje 7 dana, imamo polaznike od 12 do 16 godina i u tih 7 dana zapravo prođemo cijeli proces izrade filma. 2 dana pišemo scenarij koji je ove godine na temu ekološke krize, o kojoj nikako da se dovoljno bavimo. I onda 3 dana taj film snimamo i radimo i cijelu postprodukciju. Već zapravo 8 godina sudjelujem na Plafon festivalu na radionicama. I obožavam filmove i to je nešto što stvarno jako me inspirira. Zanima me filmska industrija, zanima me kamera i volim snimati.